Kako oreš, tako ćeš i žeti. Može se parafrazirati ova stara poučna izreka kao moto u prigodi 15. natjecanja u oranju Brodsko-posavske županije, koje je ove subote održano na parceli obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Ovničević u Slavonskom Šamcu. 15 natjecatelja odmirilo je svoje snage i vještine u manevriranju plugovima po brazdama plodne slavonske oranice, i to u dvije kategorije, plugova ravnjaka i premetnjaka. Kriteriji su bili pravi izazov. Znači, imamo službeno tri suca i mirače dubine. Tri suca ocjenjuju nekih 12 ocjena. U tih 12 ocjena ocjenjujemo pravac, dubinu, zaoravanje biljnih ostataka, nalijeganje brazde, urednost na ulazu, izlazu, opći izgled parcele. To su, znači, samo neke od ocjena. Imamo i ukupno 12. I svaki natjecatelj mora biti dobar ili podjednak u svim ocjenama da bi u konačnici dobio dobre ocjene. Nije to ništa novo za mlade orače koji su već nekoliko puta sudjelovali u ovom natjecanju. Nisam prvi put, ovo je već treće natjecanje ovoga. Koji u svakom sportu morate se pripremiti i sve poznavati, zemlju koju orete, plug dobro uštimati, ima traktor dobro pripremljen, sve, tako da je to jedan sklop. Je teško, ali treba raditi, treba se boriti, pa vidit ćemo, možda bude bolje. Treća godina. Znači, prve godine sam bio sedmi, osvojio sedmo mjesto, lani sam bio Gundincima na natjecanju, osvojio sam drugo mjesto. E sad planiram prvo. Dobro, je li izazov oranje općenito? Pa, je. Ko to voli, još pogotovo. A ko ne voli, džabe mu, da mu date ne znam šta. A sama zemlja za oranje je, kažu ratari, dobra. 5 hektara obradive površine na OPG-u mladog poljoprivrednika 24-godišnjega Marka Ovničevića, idealno mjesto za najuzoranije brazde. Pošto ovdje nikad nije održano natjecanje, mi smo predložili ovu parcelu koju obrađujemo već 20 i kusur godina. U biti to je jedna od najvećih tabli u našem ataru, pošto je atar jako malen. Jel? Mi nemamo velike table i ovo je jedna od većih tabli u biti u našoj općini. Jel? Inače, organizaciju natjecanja i ove godine potpisuje Udruga orača Brodsko-posavske županije, a suorganizatori su Poljoprivredno-šumarska savjetodavna služba i Županijski upravni odjel za poljoprivredu. A prvi put ove godine natjecanje u oranju održano na području općine Slavonski Šamac. Udruga broji nekih 35 članova aktivnih. Znači, udruga djeluje 15 godina. Bilo nas je puno više prijavljenih natjecatelja, znači nekih 20. Svake godine imamo tako 20 natjecatelja na županijskom oranju, po čemu smo i najbrojniji, najviše orača imamo po županijama u državi. Jel? Evo, ove godine, kažem, 20 je bilo prijavljenih, trenutno će se natjecati 14 orača, odustali su ljudi zbog žetve, nisu završili, kiša je smetala i zbog posla. Jel? Oranje je osnovna agrotehnička mjera i ona je prije svega bitna da bi se kvalitetno moglo proizvoditi i kvalitetno započeti poljoprivredna sezona. Upravo s ciljem promocije kvalitetnog, pravovremenog i dobrog oranja, ova manifestacija se održava, evo, ovdje u ovoj županiji već 15. godinu za redom. Mi smo mala općina s malim atarom, ali evo, trudimo se da ipak preusmjerimo to i da radimo u poljoprivredi. Naš cilj je prebaciti poljoprivredno voćarstvo i povrtlarstvo. Evo, u tom smislu isto tako i radimo centar kompetencije u voćarstvu i povrtlarstvu. Podršku organizaciji natjecanja u oranju od samih je početaka iskazala i Brodsko-posavska županija. Ono što se možemo ponositi, to uvijek našim ljudima, pa tako i poljoprivrednicima. To je jedan od načina kojim promoviramo i potičemo poljoprivrednu proizvodnju. Oranje je upravo ona prva operacija u svakoj vrsti biljne proizvodnje i naravno da je kvaliteta oranja ta koja bitno utječe i na kasnije faze u pripremi, u sjetvi i ukupno u vegetacijskoj sezoni, bilo u kojoj kulturi da se radi. Zapravo ovakve manifestacije koje možda moraju i malo više imati taj promo značaj, bi u svakom slučaju trebalo biti jedno pero više u perjanici turističke ponude Brodsko-posavske županije, jer evo, doista čovjek se ne može oteti tome dojmu, ne biti realan i reći evo da je ovo doista Bog namijenio i dao onima koje najviše voli. Dakle, zašto smo uvijek mi među tima, evo, dobitnicima na prosudbu i na razmišljanju?
Županijsko natjecanje u Oranju otvorio je državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Istaknuo je kako je unatoč brojnim izazovima u upravljanju poljoprivrednim resursima važna edukacija poljoprivrednika. Ono s jedne strane natjecanje, a s druge strane i definitivno ono pomaže poljoprivrednicima, prije svega obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, članovima, nositeljima, kako bi usavršili svoje vještine i kako bi unapredili svoju proizvodnju, povećali prinose, a time i prihode i osigurali znači sigurnije poslovanje svojih gospodarstva. U tom kontekstu evo i stručnjaci su potvrdili da pravilno i kvalitetno oranje doprinosi do 8% povećanju prinosa u poljoprivrednoj proizvodnji. Najuspješniji orači u županijskom natjecanju u obje će kategorije predstavljati Brodsko-posavsku županiju, na državnom natjecanju u Oranju potkraj kolovoza u Osijeku.